Rebiću i opet mogu domaćini otići na plus 10, ali opet sada nevjerovatno šta radi Jelenković. Smanjuje to na 7 razlike. Sada Zovko prodaje loptu. Kakva revija izgubljenih lopti tamo skoro. Evo i njegovi prvi poeni danas. Promašaj za domaću ekipu. Sinovec je izradio šut, ali na kraju odloženo za Pajića i na kraju Tomas je sam našao. To se je dogodilo dva puta precizan, 86 prema 79. Tomas uzeo šut za 3 pogodio. Sa vremena mora će ići neko solo rješenje u zadnjoj sekundi, ali nije to loše. Razlike, a sada Divon Tomas na novoj trici. Nerezonski, apsolutno nerezonski šut sa polu distance, nije prošlo, a brza i onako kako već Šibenčnika koja je prekinula taj napad i sada Devon Tomas pokazuje svoje sposobnosti, a čini mi se Čapa i čeka da se Gulin digne, posklizno se Gulin kada je dodavao tu loptu, a sada naj... Ena. Petorka Šibenke na početku, Amerikanac Devon Tomas koji upravo završava uspješno svoju napadu, Amerikanac Devon Tomas. Novi Tomas puta na parketu za goste, a Tomas ima 5 sekundi, Tomas preko Vrgoča, ali jako lijepo. Sada na semaforu prošle su 2 minute u ovoj trećoj četvrtini, Tomas hoće li šutirati, ipak sa malom zad. Koš izvana, 45 prema 44, opet klackalica, opet prednost na strani. Na u ovoj utakmici, međutim, ostao je Porobić usamljen. Realizaciju, tražio je tamo ulaz i na kraju će Tomas iz kontre. Pa kanonada se nastavlja i dalje, još jedan pokušaj koji je prošao za 3 Dina Pačića. Barnjaka koji će ići sam ili ipak ne, jer je pokušao dodati, ali težak je to pas bio i Tomas će vrlo pametno. 6 asistencija predvodi Osjećane u ovom prvom poluvremenu. Ivan Bučić, njihov najbolji strijelac u tom dijelu prvenstva koji sada nastupa za CDV. Razbije Osjećane na baldekinu, ponovno Pajić sjajan. Sjajna. Dino Pačić daje istek napada, moraju uzeti taj šut sa više od 7 metara, a lopta se onako malo vrtila. I u prošlom je, kao što sam već kazao, bio najbolji igrač, a i večeras sjajan, nova dobra i... Novec i Tomas na tim vanjskim linijama, da, kako će probati smanjiti sada ovu prednost ili doći i do vodstva, odnosno u momčad, 5. koš Marka Prskala na večerašnjoj utakmici, 39 prema 36, a palj... Uspješan... U ovoj posljednjoj četvrtini uspjeli su Šibenčani tu prednost od 10 poena smanjiti na 8, a sada kako je to? Predivan šut i opet vodi Adriel Škrljevo, ali Tomas sada će proći, prekršaja nema. Vremena i zasluženo otišli po prvi puta i na plus 10. U posljednjoj akciji su dakle su gosti smanjili. A kod lopte je Tomas ide do zicera, Tomas će pogoditi, hoće li pozvati timeout domaća klub.